Ovo je dan što ga učini Gospodin. Kličimo i radujmo se u njemu. Aleluja. Izvolite sjesti. Pa ćemo izmoliti molitvu zaštite. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Ponavljajte za mnom u ime Isusova. Uzimam vlast i vežem sve zle sile i snage. U zraku, na zemlji, u vodi, u podzemlju, na onom svijetu, u prirodi i u vatri. Ti si Gospodin nad svim svemirom. Dajem ti slavu u ime tvoga stvorenja, u tvoje ime vežem sve demonske sile koje su došle protiv nas, naših obitelji, i stavljam sve nas pod zaštitu tvoje dragocjene krvi koja je prolivena za nas na križu. Marijo, naša majko, tražimo tvoju zaštitu i zagovor s presvetim srcem Isusovim za sve naše obitelji. Zaogrni nas svojim plaštem ljubavi, da se prestraši neprijatelj. Sveti Mihovile i naši anđeli čuvari, dođite i branite nas, naše obitelji, u borbi protiv svega zla što obilazi svijetom. U ime Isusovo zapovjedam svim silama i snagama zla da odstupe istog časa od nas, naših domova, naših obitelji, naše zemlje. A mi ti zahvaljujemo, Gospodine Isuse, jer si vjeran Bog i osjećaš s nama. Amen. Aleluja. Dođi, Duše Sveti, spusti se na nas. Dođi, Duše Sveti, vatro istine, milosrđa i vatro ljubavi. Amen. Aleluja. Evo, braći i sestre, sve vas srdečno pozdravljam. Danas je dan Gospodnji. Isus je s nama danas i vjerujem da će nam On učiniti velike stvari. Svakome od vas prekrasne stvari. On ne samo da je s nama, nego On je ovdje, On je prisutan. Aleluja. Nekada u prošlosti, kad su bile velike epidemije, kuge i ne znam nije razne katastrofe, onda su svećenici uzimali svetu vodu, škropili su bolesnike, išli su u bolnice i narod je uzimao svetu vodu iz crkava, škropio kuće sebe i tako ozdravljao od epidemije. Danas smo svjesni da sve više i više korona se širi, ta epidemija svuda i u Hrvatskoj i kod nas i drugim mjestima,
Jedan od razloga zašto se došao je novi val, zato što smo izbacili svetu vodu iz crkava. Zato se proširilo. I jedan mi je pričao, čovjek iz Slovenije, kako jedan župnik tamo gdje ide jedna posuda za svetu vodu, ne samo da nije bilo svete vode, nego je on stavio jedan poklopac, zatvorio i zašarafio. Da ne bi netko možda od vjernika nalio tamo u onu posudu blagoslovnu vodu, pa onda evo da se čovjek na vrijeme osigura. A kaže Sveta Terezija Avilska da ništa ne može tako otjerati Sotonu kao blagoslovljena voda. Haleluja. Zato imamo ovdje evo svetu blagoslovljenu vodu, pa ću proći kroz ovaj kor između vas i poškropiti vas svetom vodom, da ozdravite, da se oslobodite, da vas Gospodin pročisti, da vas zaštiti od epidemije i ne znam nije, od nuspojava, od tih injekcija i tako dalje, da budete potpuno ojačani Božjom snagom. Evo, najprije ću sebe blagosloviti, pa onda ću dalje vas. Evo ide odmah molitva za zdravlje duše i tijela. Braći i sestre, pitam svakoga od vas, je li se odričeš đavla? Svih dijela njegovih, svega sjaja njegova, svega kraljevstva njegova, svakoga grijeha, svakog oblika praznovjerja, gatanja, čaranja, vraćanja, magije. Odriče se zlog duha samoubojstva, prisilni bludnik misli, psovanja Boga, bogmanja, zaklinjanja Bogom, ogovora, klevete, duha laži, ovisnosti o drogi, pušenju, alkoholu, o kocki. Odriče se duha straha, duha smrti, oholosti, zavisti, škrtosti, ljenosti. Odriče se duha bludnosti, duha preljuba, pornografije, homoseksualizma, duha svijeta, duha tame, duha traume, nasilja, srdžbe, bijesa, agresije. Odriče se duha bolesti, svih nezdravih veza, svakog lažnog obećanja koji si izgovorio protiv sebe, svake zakletve i pionirske i omladinske. Odriče se duha bolesti, nasljedne bolesti, neizlječive bolesti. Vjeruješ li da je Bog tvoj Otac koji ima meko srce? Da je Isus Krist jedini spasitelj i Gospodin? Vjeruješ li da je Duh Sveti Bog, da je Duh Sveti ljubav? Da je Crkva katolička tvoja duhovna majka?
da je Gospa Bogorodica tvoja majka, učiteljica, tvoja kraljica. Ponovite, to je vjera naša. To je vjera crkve. Njome se dičimo. Nju ispovjedamo. U Kristu Isusu. Našemu Gospodinu. Amen. Aleluja. Evo, braći i sestre, ako budete obdržavali ovo što ste sada obećali, ja vam u ime Kristovo obećajem život vječni. Pa vi sad izvolite. Nije do mene, do vas je. Evo, odrekli ste se i grijeha i zla i poškropljeni blagoslovnom vodom. Sada će biti i molitva oslobađanja, učinkovita, i molitva za ozdravljenje. Zato u ime Gospodina Isusa Krista upravo sada dvosjeklim mačem Duha Svetoga poništavam svako prokletstvo na zdravlje, na sreću, na ljubav, na brak, na financije, na vašu djecu, na uspjeh, na hodanje, brak, na potomstvo. Krvi Kristova poništi. Budite blagoslovljeni u Isusovo ime. U ime Isusa iz Nazareta lomim sve uroke, sve sotonske pečate, crne mise, crne molitve, vudu, magiju, ljubomoru, zavist, svaku zloću, zlobu, spletkarenje, zlo oko, zle želje, krvi Kristova poništi. Sve vas, braći i sestre, koji ste možda iz neznanja, iz slabosti išli po pomoć vračarima, čarobnjacima, vješticama, raznim iscijeliteljima, ljudima koji imaju nekakve specijalne moći, travarima. Ja vas oslobađam od posljedice tog grijeha, nevjere, i perem u Kristovoj presvetoj krvi. Neka svaka osoba uđe u blagoslov, oslobođenje, u očišćenje. U Marijino ime upravo sada lomim sve uroke koji su se prilijepili možda preko hrane, preko pića ili na dan vjenčanja. Krvi Kristova isperi svaki želudac, crijeva. Molimo te, Gospodine Isuse, svima koji su ovdje došli udijeli transfuziju svoje božanske krvi. Neka svaki zloduh napusti ovaj prostor bez manifestacije i da ode pod noge Gospodina Isusa Krista. Primite oslobođenje od zlog duha samoubojstva, prisilnih, bludnih misli, psihičke bolesti, epilepsije. Ja vas oslobađam upravo sada u Isusovo ime. Vaša usta neka napusti zloduh psovanja Boga, bogmanja, zaklinjanja Bogom, ogovora, klevete, duh laži. Primite oslobođenje u Isusovo ime. A sve te zloduhe vežem i stjerujem i šaljem u podnožje križa Jeruzalemskoga, da Isus s njima raspolaže po svojoj milosti i ljubavi. Primite oslobođenje od svih strahova, od duha smrti, tuge, žalosti, samosažaljevanja, tlačenja, odbačenosti, duha traume. Budite oslobođeni u Isusovo ime. A sve te zloduhe vežem i stjerujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. Vaše tijelo neka napusti duh bludnosti, preljuba, incesta, homoseksualizma, duh svijeta, duh tame, pornografije, duh pobačaja. Primite oslobođenje upravo sada u Isusovo ime. Neka vas napusti svaki zli duh, demon, nečisti duh, koji je mogao doći preko bavljenja spiritizmom, okultizmom, preko gatanja u karte, u grah, u dlan, preko vraćanja, magije. Primite oslobođenje u Isusovo ime.
I svaki zloduh neka napusti vas, vaše obitelji, koji je mogao doći preko bioenergije, reikija, preko viska, joge, ezoterije, numerologije, koji je možda došao iz islama, zen budizma, od jehovnih svjedoka, Hare Krishna, iz tih neznabožačkih religija. Ja vas oslobađam u Isusovo ime. A sve te zloduhe, demone, nečiste duhove, vežem i stjerujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže po svojoj milosti i ljubavi. Vas, bračne parove, neka napusti duh neplodnosti. Budite blagoslovljeni svetom djecom u Isusovo ime. I upravo nad vama lomim duha siromaštva. Nikad više siromaštva u tvome životu. Svi koji ste došli ovdje, uđite u financijske blagoslove. Budite blagoslovljeni, braćo i sestre. Živite u izobilju, imajte svega, pune kuće, hladnjaci vaši neka budu puni hrane, da imate toliko da možete dijeliti drugima, pomagati sirotinji u Isusovo ime. Ono što je nama ljudima nemoguće, Bogu je sve moguće. Zato ono što je nemoguće, neka bude moguće u Isusovo ime. Ono što je neizlječivo, neka se izliječi u Isusovo ime. Svi oni koji su zarobljeni, svezani ili koji su u nekakvim nezdravim vezama, neka se to prekine, slomi. Budite duhovno ozdravljeni u Isusovo ime. I neka vas napusti svaki duh traume, duh koji je došao možda preko interneta, preko horor filmova ili preko igrica, preko tetovaže, preko glazbe, hard rock, disco, techno glazbe. Ja vas oslobađam u Isusovo ime. I svaki zloduh neka napusti vas, koji je možda došao preko stresa u životu. Kažu, kad čovjek doživi stres, onda on nije zaštićen. Onda zli duhovi mogu ući u njega. Kad žena ima težak porod, i oni tamo doktori počnu i viču na nju i one sestre, a muž je otišao negdje, ni zna što se događa ženi. Žena je doživjela šok, rodila je dijete i ona ga mrzi, želi ga ubiti. Upravo je ušao zloduh preko stresa. Vidite? Zato ako je bilo koji zloduh ušao u vas preko tih stresa u životu, budite oslobođeni od njih u Isusovo ime. I neka rane od grijeha, rane od ljudi koji su vam nanijeli, neka zacijele te rane u Isusovo ime. Molimo te, Gospodine, natopi svojom presvetom krvlju, otkupi svoj narod po snazi svoga križa u Isusovo ime. Kad čovjek kašlje, kad je molitva, znači nešto treba izići, a ne može. Nešto ne da. Neka vas napusti taj zloduh u Isusovo ime. Molimo te, Gospodine Isuse Krista, operi svoj narod u svojoj predragocinoj krvi. Budite oslobođeni, budite pročišćeni, iscijeljeni u Marijino ime. Marija koja je zdravlje bolesti, kraljice mira, u Isusovo ime. Aleluja. Evo slijedi molitva za fizičko ozdravljenje. Isus Krist je ljubljeni liječnik, nebeski liječnik duše i tijela. Zato, braći i sestre, vjerujte dok molim da će vas on dotaknuti, da će vas ozdraviti. On ozdravlja kroz sakramente, osobito sveta ispovijed, sveta Euharistija i bolesničko pomazanje. 3 sakramenta ozdravljenja. A da biste ozdravili, morate vjerovati. Imati veliku vjeru. I naravno, kad molimo po molitvi u ime Isusovo. Jer Isus kaže, u moje ćete ime, ne u svoje, u moje ćete ime liječiti bolesnike.
U moje ćete ime izgoniti đavole. U moje ćete ime uskrsivati mrtve. U moje ćete ime propovijedati evanđelje po cijelome svijetu. Zato u Isusovo moćno, presveto i blagoslovljeno ime. Upravo sada neka iz vašeg tijela nestane svaki oblik karcinoma. Sve metastaze neka se povuku. Proklinjem s ovoga mjesta svako bolesno sjeme, tumora, raka, ako netko ima rak na debelom crijevu. Budite oslobođeni u Isusovo ime. I svi tumori, miomi, svaki kamenac u žuči, u bubregu, neka se rastopi, nestane u Isusovo ime. Svi koji imate srčanih problema, stavite ruku na srce. Primite ozdravljenje besplatno od bolesti srca. Svi koji imate visoki, niski tlak, aritmiju srca možda. Neka se stvori novo fizičko srce u Isusovo ime. I primite ozdravljenje od svih upala, virusa, bakterija, od svih infekcija, koronavirusa, ako je netko im prebolio pa ima još uvijek simptome ili netko je obolio, evo, osobito molimo za one koji su na respiratoru, koji hvataju zrak, da ih Gospodin dotakne, ozdravi na daljinu, i one koji slušaju, koji su po cijelome svijetu, leže bolesni. Primite ozdravljenje u Isusovo ime. Vaša krv neka ozdravi u Isusovo ime. I neka nestane iz vašega tijela duh bolesti išijasa, reume, kostobolje, neka nestane svaka paraliza u Isusovo ime. I zapovijedam svakoj kralježnici koja je kriva da se ispravi u Isusovo ime. Svi koji imate bolest, iskrivljenu kičmu, imate skoliozu, neka vas napusti duh smrti. Svi kralježnici neka se poredaju. Leđa neka se potpuno isprave u Isusovo ime. I budite ozdravljeni od bolesti artritisa. Ima netko da boli od artritisa, neka digne ruku. Da, reći vam zašto, od čega dolazi ta bolest i kako ćete ozdraviti. Upravo sada. Prva stvar može biti nasljedno, da je otac, majka, da je netko imao u obitelji. Broj 2, bolest kostiju je povezana često sa neopraštanjem. Ako želite ozdraviti, morate oprostiti svima, ljudima koji su vas povrijedili. A broj 3, onaj tko ima artritis, on u sebi ima duha slabosti. I tog duha slabosti treba izbaciti. To ćemo sada učiniti. Neka vas napusti duh bolesti artritisa, artroze, duh neopraštanja, duh slabosti u Isusovo ime. A sve te duhove bolesti vežem, istjerujem i šaljem pod noge Gospodina Isusa, da Isus s njima raspolaže. Oči, budite ozdravljene da možete bez naočala čitati u Isusovo ime. Neka se otvore uši gluhima, razveže jezik onima koji mucaju, koji imaju problema sa govorom, da mogu navještati riječ Božju. Efata, otvori se u Isusovo ime. I neka ozdrave svi oni koji imaju problem sa vilicom, čeljusti, sa zubima, sinusima. Neka živci na licu se obnove, suvišni madeži. Neka nestane sve to i ozdravi u Isusovo ime. Primite ozdravljenje od bolesti štitnjače. Gospodine, neka tvoja krv pročisti njihovo grlo, udijeli im nove glasnice. Tebi je sve moguće. Primite ozdravljenje u Marijino ime, u Isusovo ime. Neka ozdrave i oni koji bole od bronhitisa, astme, koji imaju problema s plućima. Molimo te, Gospodine, neka tvoja krv pročisti njihova pluća, da mogu udahnuti Duha Svetoga. Budite ozdravljeni
u Isusovo ime. I neka se stvori nova gušterača, jetra neka se obnovi. Oni koji boluju od dijabetisa, možda od leukemije, Parkinsonove bolesti, demencije. Primite ozdravljenje u Isusovo ime. Budite ozdravljeni od bolesti želuca, crijeva, probave. Neka to sve normalno funkcionira u Isusovo ime. Prostata neka ozdravi, mokraćni mjehu normalno funkcionira u Isusovo ime. I budite ozdravljeni od bolesti ligamenata, meniskusa, neka se stvore novi kukovi. Svi oni koji imaju bilo kakvih bolesti na genitalnim organima, primite potpuno ozdravljenje u Isusovo ime. I braći i sestre, lomim nad vama, duha bolesti lomim. Nikad više bolesti u tvome životu. Budi zdrav, budi zdrava. U duhu, duši i u tijelu, u Marijino ime, u Isusovo ime. Primite, braći i sestre, Božja čudesa, Božja ozdravljenja u Isusovo ime. Od danas budite novi ljudi, nova stvorenja, preobraženi, preoblikovani, pročišćeni u Isusovo ime. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Aleluja. I još ćemo prije svete mise moliti za silazak Duha Svetoga, za krštenje u Duhu Svetom. Jer to nam danas toliko treba, vrlo malo ljudi to moli. Jer bez Duha Svetoga kršćanstvo je dosadno, to je kao i religije, kao svaka druga religija. A Duh Božji je Duh koji liječi. I zato ne možemo Isusa Krista susresti i upoznati bez Duha Svetoga. Kako kaže Pavao, bez Duha Svetoga ne možemo reći Isus Krist je Bog. Moj Bog, to je moj Bog. Mi to ne možemo reći bez Duha Svetoga. Oni koji vodi Duh Božji, oni su sinovi Božji. Da, sinovi Božji. Bez Duha Svetoga ne možemo reći Abba, Oče. Treba nam Duh Sveti. Stoga ćemo učiniti molitvu predanja života Isusu Kristu i moliti za silazak Duha Svetoga. Stoga ponovite za mnom, Gospodine Isuse Kriste, želim te slijediti. Kajem se za svoje grijehe. Predajem ti svoj život, svoju dušu, svoj duh. Darujem ti svoje srce. Od danas ja pripadam Isusu Kristu. Isus pripada meni. Vjerujem to svojim srcem. I govorim svojim ustima. Isus je moj Gospodin. Posvećujem se Isusovom presvetom srcu. Bezgrešnom srcu Marinu. Na slavu Boga Oca. Amen. Aleluja. Jedan put jedan čovjek u Njemačkoj rekao, pa veličasni, zašto vičete, pa nismo mi gluhi, bila je duhovna obnova. Ono što sam rekao njemu, to ću kazati i vama. Moram katkada i vikati još jače, znate zašto? Zato što je đavao svezao tolike mlade ljude, i malo starije mlade i stare, kroz razne ovisnosti o drogi, alkoholu, o bludnosti, o pušenju, o igricama, raznim zarobljenostima, kroz praznovjerje okultno. I zato moram vikati još jače da Isus ozdravlja, da Isus spašava, da te Isus može osloboditi, da može riješiti tvoj problem. Aleluja.
aleluja. Zaplješimo Gospodinu. Hvala. A kaže mi jedna gospođa u Londonu, kad sam držao duhovnu obnovu, nakon obnove, kaže, veličasni, mi u Londonu, u Engleskoj, mi gledamo u druge religije. Samo nastavite dalje gledati. U religijama ima nekih dobrih stvari, a religije nemaju spasitelja. Ona ovako gleda. Mi imamo spasitelja Isusa Krista koji se za nas rodio, za nas je trpio, umro, uskrsnuo i on je danas s nama i za nas. Aleluja! Ako su svi protiv nas, Isus nije. On je za nas. Emanuel, s nama Bog. Aleluja! Eto vam vaše religije. Zato kršćanstvo nije religija. Ne. Jer danas se, gledajte, ljudi vjeruju u Boga, kažu vjeruju u Boga, moramo vjerovati u kršćanskog Boga. Otac, Sin i Duh Sveti. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Dakle, molimo za silazak Duha Svetoga, molim Bog da ustanete ako nije problem. Svi podignite ovako ruke, ponovite za mnom, Isus je živ i On me ljubi. Aleluja! Aleluja! Kirija la rama šata kalaraba kirija la raba šandara la raba kirija la raba. Budite kršteni Duhom Svetim. Neka vatra siđe na nas. Kirija la rama šata kalaraba. Dođi Duše Sveti, spusti se na nas. Dođi Duše Sveti, sve ozdravi. Kirija la raba šata kalaraba la raba. Kirija la raba. Primite novo izljevanje Duha Svetog. Oslobodi se Duše Sveti. Kirija la raba šata kalaraba. Šandara la raba kalaraba. Budite blagoslovljeni, slobodni, ozdravljeni, iscijeljeni. U Marijino ime, u Isusovo ime. Kirija la raba šata kalaraba. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Bože Duše Sveti. Amen. Aleluja. Evo sad ćemo slaviti radosnu svetu misu, a poslije mise će biti polaganje ruku za vas, na svakim od vas i na kraju blagoslov vode, soli, ulja, nabožnih predmeta. Evo, braći i sestre, hvala vam lijepo što ste me saslušali. Hvala Isusi Marija.
Oca i Sina i Duha Svetoga. Bog milosrđa, praštanja bio uvijek s vama. Braćo moji i sestre, da bismo bili dostojni slaviti svetu misu, ispitajmo svoju savjest, zovimo Božje milosrđe. Svi molimo zajedno molitvu kajanja. Ispovjedam se Bogu svemogućem, vama braćo i sestre, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite Gospodinu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, daj da naša vjernost Tebi bude i naša radost, jer duboka je i trajna sreća postojano služiti Tebi, stvoritelju svega dobra. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom i Duhom Svetim živi i vlada u vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Danijela. U ono će vrijeme ustati Mihael, knez veliki, koji štiti sinove tvoga naroda
Biće to vrijeme tjeskobe. Kakve ne bijaše od kako je ljudi pa do toga vremena. U ono vrijeme tvoj će se narod spasiti, svi koji se nađu zapisani u knjizi. Tada će se probuditi mnogi koji snivaju u prahu zemljinu. Jedni za vječni život, drugi za sramotu, za vječnu gadost. Umnici će blistati kao sjajni nebeski svod i koji su mnoge učili pravednosti kao zvijezde na vijeke u svu vječnost. Riječ Gospodnja. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Gospodin mi je baština i čaša. Ti u ruci držiš moju sudbinu. Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna, neću posrnuti. Čuvaj me. Stog mi se raduje srce i kliče duh, i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu u život, puninu radosti pred licem svojim, sebi s desna blaženstvo vječno. Čitanje poslanice Hebrejima. Svaki je svećenik dan za danom u bogoslužju, te učestalo prinosi iste žrtve, koje nikako ne mogu odnijeti grijeha. A Krist, pošto je prinio jednu jedincetu žrtvu za grijehe, zauvijek sjede s desna Bogu, čekajući otad dok se dušmani ne podlože za podnožje njegovim nogama. Jednim uistinu prinosom zauvijek usavrši posvećene, a gdje su grijesi oprošteni, nema više prinosa za njih. Riječ Gospodnja. Budni budite, u svako doba molite, da budete dostojni stati pred Sina čovječjega. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Evo, dok čitam Evanđelje, vi malo zatvorite svoje oči i uđite u razmatranje. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima i nama: u one dane, nakon velike nevolje, sunce će pomrčati i mjesec neće više svijetliti, a zvijezde će s neba padati i poljuljat će se sile nebeske. Tada će ugledati Sina čovječjega gdje dolazi na oblacima s velikom moću i slavom, i razaslat će anđele i sabrati svoje izabranike s 4 vjetra s kraja zemlje do nakraja neba. A od smokve se naučite prispodobi. Kad joj grana već omekša i lišće potjera, znate, ljeto je blizu. Tako i vi, kad vidite da se to zbiva, znajte, blizu je na vratima.
zaista kažem vam, neće uminuti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje neće uminuti. A onom danu i uri nitko ne zna, pa ni anđeli na nebu, ni sin, nego samo Otac. Riječ Gospodnja. Po riječima Svetog Evanđelja neka se izbrišu svi naši grijesi. Prošle nedjelje, ako ste bili na Svetoj misi, onaj događaj, one dvije udovice, jedna je dala posljednji zalogaj proroku Iliji, a druga udovica koju Isus pohvalio dala je sve što je imala, kaže, cijeli svoj žitak. I zapravo, braći i sestre, to nas je potaklo da Bogu dajemo najbolje u životu. Kaže da je Abel, kad je primio Bogu žrtvu, dao je najbolje od stoke, a Kain je donio smeće. Tako isto Bogu moramo dati i ono što je najbolje. I ja sam spomenuo kako je opasno biti škrt prema Bogu. Danas imate kršćane koji su jako siromašni. Zašto? Zato što ne daju Bogu. Daju sitniše, daju nešto što je višak i zato nemaju. A Isus kaže, neka ti ne zna ljevica što čini desnica. Ako želiš imati, moraš dati. Dakle, Bog će tebi dati kad ti dadneš, ali moraš dati radosno, s ljubavlju i srcem. Aleluja. Današnja čitanja nam govore o kraju svijeta, o sudnjem danu. Onaj tko nije vjernik, on će reći o smaku svijeta. Dakle, kraj svijeta, sudnji dan, Isusov drugi dolazak može doći danas. Ne znamo dana ni čas, a može doći za 100 godina, za 1000 godina. Jer kažu, kod Boga je jedan dan kao 1000 godina. 1000 godina kao jedan dan. Današnje nam evanđelje, današnja čitanja, evo i prvo čitanje proroka Miheja koji je živio u 2. stoljeću prije Isusa Krista, zapravo opisuju se i u evanđelju nevolje koje će prethoditi tom drugom Isusovom dolasku, kraju svijeta, sudnjem danu. Sunce i mjesec neće više svijetliti. Zvijezde nebeske će pasti. Dakle, s visine bit će znakova na nebu i na zemlji. I tamo na jednom mjestu Marko apostol kaže da će mnogi otpasti od vjere. Evo, danas su mnogi kršćani otpali od vjere. Recimo u župi Šurkovac, mala je župa, imaš jedan dio vjernika koji su otpali od vjere. Koji su samo na papiru, jer ne dolaze na svete mise, nisu prihvatili ova gibanja, duhovne obnove, susrete. Koji su još znakovi zapravo? Ratovi, poplave, potresi, zatim rastačanje obitelji, podijeljenost među obiteljima. Mnogi su otišli, svećenici napustili zvanja, dakle svoje crkve, hram je oskvrnjen, razne epidemije i tako dalje. To su sve znakovi zapravo da svijet ide svome kraju. Iako mi ne znamo ni dana ni časa. I sada kad nestane, kaže, kad sunce nastane veliki mrak, da će nestati struje, neće biti interneta, sve će se zamračiti, cijela kugla zemaljskoga, a onda će Krist, Isus, Sin Božji, zasjati na nebu kao poput munje. I on će doći po malo stado svoje vjernika. A koji je još znak zapravo da se približio Isusov dolazak, jest među vjernicima koji su ostali vjerni, a koji su danas progonjeni u svijetu, čak i ubijani. Isus će doći po one koji su njegovi. Ne samo koji su vjerovali u njega, nego oni koji njemu pripadaju. Aleluja. Koji su izabrani.
I sada to spasenje koje će se dogoditi, ono će uključiti i tjelesno uskrsnuće. A to nam, evo već govori prorok Mihej. Znači da će mrtvi ustati iz svojih grobova, oni koji su bili pravedni, koji su bili Božji, koji snivaju u prahu zemljinu, za život vječni jedni će ustati, a drugi na sramotu, za vječnu propast. To znači mrtvi, naši pokojni pravednici koji su, čija je duša već u raju, oni će dobiti uskrslo tijelo, a dobit će tijelo uskrslo i ovi koji nisu bili pravedni zli, to tijelo da u paklu može više trpjeti, a pokojni će dobiti tijelo da može se više radovati u nebu. Naravno, sad se postavlja pitanje, a što ćemo mi živi ako Isus dođe danas, dođe u adventu, do šašu, dođe ove godine, a mi na život, mrtvi će uskrsnuti, ustaće iz grobova, tijelo i duša će se spojiti opet. A kaže, Pavao nam daje objašnjenje, a mi živi, preostali, naš će Gospodin podignuti u zrak, u nebu i bit ćemo zauvijek s Gospodinom. Aleluja. I dalje ovdje kaže da će pravednici, da će oni svijetliti, da ćemo svijetliti u nebu u Božjem kraljevstvu. A oni koji će svijetliti još više. Dakle, onaj tko dođe u nebo, u raj, u Božje kraljevstvo, on će svijetliti. Ali oni koji su druge priveli Isusu Kristu, koji su druge obratili, druge doveli do Isusa, koji kaže ja sam svjetlo svijeta, on će svijetliti još više. Aleluja. Zato, braći i sestre, mi smo pozvani ne samo da radimo na spasenju svoje duše, nego raditi na tome da se spase i drugi. Stoga, braći i sestre, ne znamo ni dana ni časa kad se to može dogoditi, zato nas ova današnja čitanja pozivaju da budemo budni, da bdijemo, da budemo u Božjoj milosti, da budemo spremni zapravo i da radosno dočekamo Gospodina, kao što kaže psalam. Radovat ćemo se s njime. To nam govori današnji psalam. Bio jedan čovjek koji je govorio, ja sam teški grešnik, veliki sam grešnik. Trebam se ispovjediti, ali nemam vremena, jer od posla stalno radim, čak i nedjeljom je radio. I sutradan taj čovjek umro. Iznenada je umro, znači došao je pred Boga, nije bio spreman, nije bio u milosti Božjoj. Braći i sestre, doći u grijehu pred Boga, to je užasno, to je strašno. Zato volim ispričati o jednom svećeniku koji se 40 godina ispovijedao svaku večer prije spavanja. Nije ispovijedao teške grijehe, ispovijedao lake grijehe. Onda su ga pitali, pa zašto se ispovijeda svaku večer prije spavanja? A on kaže, Isus je rekao, ne znate ni dana ni časa kad Sin čovječji dolazi. Zato, braći i sestre, nemojte čekati Božić i Uskrs i ne znam, nija Veliku Gospu da se ispovidite, nego to učinite sada. Ovi događaji, i korona, i poplave, i ne znam, sve ono što se događa, to je poziv nama na obraćenje, da se mi promijenimo. Jer što vrijedi naša pobožnost i naše molitve ako se mi nismo obratili. Stoga Gospodin te poziva danas. Nemoj oklijevati, nemoj kazati sutra ću se promijeniti, sutra ću se ispovijedati životno, sutra ću oprostiti, sutra ću se pomiriti i tako dalje. Jer možda neće biti sutra, možda će biti samo danas. Pa koliko ljudi umire od korone, u prometu, ne znam, u požarima, raznim olujama, katastrofama, nisu mislili da će umrijeti. Oni su mislili da se to može nekom drugom dogoditi, a to se može dogoditi svakom. Koji je ozbiljan kršćanin, koji je zreo kao vjernik, on razmišlja i o svome odlasku s ovoga svijeta, o životu vječnom, uskrsnuću tijela.
I bdite i molite, jer ne znate ni dana ni časa kad Sin čovječi dolazi. A Sin čovječi može doći u času naše smrti. I tad ćemo morati položiti račun o svome životu. Hoće li naše ime biti zapisano u knjizi života? Evo, stoga danas molimo, dakle, Duha Svetoga da se izlije danas, da budemo osjetljivi za grijeh i da bdijemo, da ne spavamo, dakle, u duhovnom životu, da uvijek budemo u duhovnoj kondiciji i radimo na sebi. Kako bi zadobili vijenac pravednosti kroz našu vjeru, što nam daruje Gospodin. Neka tako bude. Amen. Braći i sestre, ispovedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti crkveni oci. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjeg, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi desne Otcu. I opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha. Iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega. Pomolimo se Bogu Otcu u ime Kristovo da u svoj posljednji dan uspostavi novi svijet otkupljenih, recimo zajedno, daruj nam vječno blaženstvo. Svojoj crkvi pomozi da neumorno navješta nadu u stvaranje novoga svijeta u kojem će biti obrisane sve suze i u kojem će vladati Božja ljubav, molimo te. Svim kršćanima daj da se obraduju u posljednji dan i ugledaju Sina čovječjega, molimo te. Svima nama udjeli da živimo u skladu s bližinom posljednjega dana, molimo te. Svim ljudima na svijetu daj da upoznaju Isusa Krista i prihvate njegovu spasiteljsku žrtvu, molimo te. Za naše pokojne, kad se s njima susretnemo, da ih nađemo posvećene, molimo te. Podrži nas, Oče, u nadi obnove svijeta u Kristu i vječnog blaženstva, koje će darovati onima koji te ljube po Kristu, Gospodinu našemu. Sjedni.
Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućem. Gospodine, daj da nam darovi prineseni Tvome imenu udijele vjernost u Tvojoj službi i vječno zajedništvo s Tobom u slavi po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si u svom milosrđu tako svijet uzljubio da si nama za otkupitelja poslao Sina svoga. On je proživio naš ljudski život s nama u svemu jednak osim u grijehu, da tako u nama zavoliš ono što ti bijaše milo u Sinu, što smo neposluhom izgubili, ponovo smo dobili njegovim posluhom. I stoga sa svim anđelima i svetima i mi te, Gospodine, hvalimo i radosno Tebi kličemo. Uistinu, sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večera će uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove,
Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavršio u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Franjom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih k svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, sa svetim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja. Bog nam je Otac i On nas ljubi, da nas. Zato puni vjere i pouzdanja molimo molitvu Gospodu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio sa svima vama. Naš jedini mir je naš Gospodin, uskrsni Spasitelj. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo Isusa Krista, jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama, jer smo pozvani na gozbu jaganča. Gospodine, nisam dostojan da uđeš do tvoga, nego samo reci riječ. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin.
Svoga stavio. Bog tvoj svojim svetim cijelovom sve tvoje danas je poljubio i nikada te Bog tvoj nije u tvojim tegobama ostavljao i nikada te Bog tvoj nije zaboravljao. I želim ti reći, dijete ljubljeno, da nisi po svojoj volji došao. Duh moj sveti te nadahnuo. Duh moj sveti je u srce tvoje riječi stavio. I ti, dijete ljubljeno, koje si se mislilo, hoćeš li doći na sveto tlo koračati, svetu riječ slušati, oslobođenje primiti, zdravlje ću ti donijeti. Sve što je u tvome srcu donešeno u vremenu koje ja, Bog tvoj, odredim, ću osloboditi. Zato, dijete, u vremenu tame nemoj se bojati. Ja sam Bog koji će srce tvoje osloboditi. Bog koji će u tvoj sve plemenito obistiniti. Strahove ovog trenutka iz srca tvoga želim iščupati. Ma ne moraš se, ljubljeno dijete, za svoje dijete bojati. Ne moraš se bojati, jer bubreg ću ti ozdraviti. Dijete ljubljeno, jetru ću ti izliječiti. Zato vjeruj Bogu svome koji ti želi progovoriti. Ljubljeno si, ljubljeno dijete, i ništa te od neba i života vječnoga neće otrgnuti. I kažem ti, dijete ljubljeno, ranom i modricom srca moga sam te izliječio, krvlju probodenom sam te obijelio i želim po tebi činiti, želim po tebe druge dovoditi. I nemoj se bojati svih onih koji ti kažu, jer lažu, ljubljeno moje dijete. Ja sam živo prisutan i živo govorim i živo ozdravljam, jer uskrsnuo sam, ljubljeno dijete, da bi ti mogao doći i reći da te ljubim i da te neću ostaviti. Sve ću tvoje na ranu srca svoga staviti, sve one koje si donijela, dijete moje, i tebe, ljubljeni moj sine, koji si se pitao što ću ovdje raditi. Ja ti, Bog tvoj, sada želim reći, sve ću u tvome životu učiniti. Svakog straha će te tvoj Bog osloboditi. Za svoju budućnost se ne
moraš bojati, jer svjetlo ljubavi moje svijetli kroz srca vaša koja sam objelio. Snaga moja će se tjelesati u vašim tijelima koju sam stavio. Po riječi Božjoj koja dolazi od sluge moga sam vas danas ozdravljao i zato ljubljena moja djeco, nemojte se pitati jer Bog vaš je živo prisutan i želi govoriti. Nikada te Bog tvoj neće ostaviti. Svaku ranu ću ti sada uzeti, sve na svoju ranu križa ću staviti, sve ću sa sobom sjediniti, strahove ću ti uzeti, migrenu ću ti otkloniti, sve ću s tebe dijete osloboditi, jer živ sam uskrsnuo i dišem u srcu tvome koje neću napustiti. Amen. Pomolimo se. Častili smo se, Gospodine, svetim otajstvom, što smo ga prinijeli na spomen Tvoga Sina, kako nam je On naredio. Daj da po njemu rastemo u ljubavi, po Kristu, Gospodinu našem. Izvolite kratko sjesti. Danas je 33. nedjelja kroz crkvenu godinu. Ova sveta misa bila je za vas, za vaše zdravlje, duše i tijela. Sutra je u 10 sati ovdje sveta misa. Svake subote u 12:30 u ovom mjesecu u studenom je molitveni susret misa za ozdravljenje. Od 9 sati do 12 imate mogućnost osobnog razgovora, ispovijedi, a onda slijedi dakle sveta misa, a nedjeljom je kao i danas u 11 sati i ovaj 11. mjesec i 12. mjesec, dakle u 11. Tamo je na izlazu imate knjige nove koje su izašle. Bogu je sve moguće, ova knjiga. Zatim uzmi i čitaj. Moli, vjeruj, propovijedaj, krštenje u duhu, ostale knjige imate tamo, nabožne predmete. I dobro je nekad malo isključiti mobitele svoje i uzeti, čitati knjige. To vam može isto pomoći puno u duhovnoj vašoj izgradnji, u radu na sebi. Ove knjige koje se nabaviti, to ćemo na kraju potpisati. A ono što sam već najavio, nakon misnoga blagoslova slijedi polaganje ruku. Ja ću moliti u ime Isusova, Isus će činiti čudesa, On će vas liječiti, On će vas oslobađati. I oni koji žele svjedočiti, dok bude trajala pojedinačna molitva, mogu kratko posvjedočiti ono što im je Gospodin učinio danas, prošli tjedan, prošli mjesec, prošle godine. Dakle, i možemo naravno i pjevat ćemo i dalje slaviti Gospodina i moliti. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Sveta misa je završena. U ime Gospodnje idite u miru i u radosti. Sveti Mihovile, arkanđele, brani nas u boju protiv pakosti i zasjedama đavolskih. Budi nam zaklon, neka mu zapovjedi Bog. Ponizno molimo i ti, vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne, koji svijetom obilazi na propast duša, božanskom jakošu pakao protjeraj. Klanjamo ti se. Presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i crkvama Tvojima, koje su po cijelome svijetu i blagoslovili smo Tebe, jer si svoj sveti